Hvala vam. Dižem stanku u ime kluba Možemo kako bih podcrtala u koju su situaciju dovedeni saborski zastupnici, no što je još važnije, hrvatski građani, i to neodgovornom retorikom najviših hrvatskih dužnosnika koji su debelo ispred javnog interesa stavili osobne predizborne interese i osobne sukobe. Ukrajina izložena ruskoj agresiji već gotovo 3 godine itekako treba i zaslužuje pomoć i ja sam ponosna što i Hrvatska ulaže nemale resurse i humanitarne i financijske i u vojnoj opremi u pomoć Ukrajini. Pitanje koje je stavljeno pred nas jest treba li Hrvatska pomoći Ukrajini i ljudskim kapacitetima? Odgovor su trebali u konstruktivnom dijalogu barem pokušati dati nosioci najviših funkcija u ovoj zemlji. No nije bilo niti pokušaja dijaloga jer je osobna netrpeljivost važnija od javnog interesa. S jednog smo brda dobili zavaravajuće poruke koje navode javnost da pomisli kako hrvatski vojnici idu u Ukrajinu. Ne idu. S drugog smo brda dobili lažne vijesti o ruskim plaćenicima koji nas žele izvesti iz NATO-a i Europske unije i odvesti na put Rusije, Kine i Sjeverne Koreje, što je laž. Dakle, prije javnog interesa osobna kampanja, prije činjenica osobni sukob, a činjenice ostaju nejasne. Dakle, oni koji su trebali donijeti ovu odluku imaju sve potrebne informacije. Mi ih nemamo. Jedno brdo tvrdi da su te informacije prevažne, drugo brdo tvrdi da su te informacije nevažne. I od nas se traži da odluku donosimo na temelju slijepe vjere, a ne provjerljivih činjenica. I još nas se pritom uvjerava da se radi o globalnom interesu, a ne o najosobnijim, najpartikularnijim predizbornim interesima. Mi u tome na taj način nećemo sudjelovati.